Sa nama je Luka Menalo, jedan od junaka večerašnje utakmice. Luka, kako je to izgledalo na terenu? Evo, još si vruć, ali koji su prvi dojmovi ove jedne teške naporne utakmice? Je, stvarno jedna teška, zahtjevna utakmica. Nismo imali pobjede do sada i onako bilo nam je stalo da upišemo bar jednu pobjedu u ovoj skupini. Na kraju smo uspjeli, izuzetno teška skupina, ali 4 boda mislim da bi trebali biti zadovoljni. Možda smo mogli još malo više dati u nekim utakmicama gdje nam je pala koncentracija pred kraj, ali mislim da moramo biti zadovoljni s ova 4 boda. Protiv Napolija je stativa spriječila pogodak, ali evo zadnje vrijeme te krenulo 2 nevjerojatna važna gola za sve navijače Rijeke i svih u klubu. Prvo u Hajduku, evo sad ovdje protiv AZ-a. Provedi nas malo kroz taj pogodak i koliko si sretan. Jako sam sretan, je li moj prvi neki evropski pogodak i eto ta provjerena kombinacija Frankova lopta u dubinu, ja natrčavam i zabijam. Nadam se da ćemo tako nastaviti i u idućim utakmicama. Hvala ti puno i sretno dalje. Hvala vama.